Drežni grad zapravo nije grad, već malo mjesto s 1400 ljudi raštrkanih u još 6 sela. Selište, Lipovača, Grabovac, Irinovac, Čatrnja i Nova Kršlja. Sjedište je župe u Drežniku i to baš kao i prije 900 i više godina, kada se to ime prvi put spominje na Splitskom saboru. Duga je i burna povijest ovoga mjesta. Utvrda iz koje su se branili od Turaka i po kojoj je Drežni grad, pustošena je i udarana ne samo jedanput, nego u svakom ratu. I crkva Svetog Antuna Padovanskog svjedoči o stoljećima ratovanja, bježanja, strahovanja, nadanja. Uvjerio se u to gotovo svaki od župnika ove župe. Prije Drugog svjetskog rata bio je ovdje Drago Štimac, kojeg su Njemci ubili u Slunju. Nakon Drugog svjetskog rata nije bilo župnika jer nije smio doći ovdje. Ljudi su se sami okupljali na molitvu dok nije došao župnik Juraj Paršić. A i taj je morao djelovati pod pseudonimom. Kada su ga komunisti razotkrili, morao je otići ne samo iz ovoga mjesta, već i iz Hrvatske, u Austriju gdje je i umro. Domovinski rat posebno se pamti kao Josip Bogović, župnik koji je u Drežniku bio punih 30 godina. On je zarobljen 1991. godine i prošao teško mučeništvo kroz 3-4 mjeseca u zatvorima u Srbiji, u Hrvatskoj i u Srbiji. On je živ i sada se nalazi u svećeničkom domu u Rijeci. U posljednjem ratu ovdje je uništeno sve. Od stare crkve sagrađene 1883. godine samo ovo je ostalo. Zato je rat česta tema Drežničana. Svaki od njih nosi teret izbjeglištva, gubitka bližnjega ili sliku koju ne može zaboraviti. A koliko si ti bio dugo u logoru? Pa 499 dana logora. Dobro. Što se smiješ kad je bilo teško? Da. Gradiška, Manjača, Knin, Manjača, Batković, Bjeljina, Novo selo, Lopare, Majevica. Nemoj dalje. I onda nazad na Borovac, na Radnju. Kad sam se vratio, sve je bilo spaljeno, srušeno, opljačkano. Pa smo onda pomalo koliko se moglo obnavljati, ponavljati i tako da smo eto tako ovo što imamo sad stekli i da ne bude više eto toga zla kako je bio. Pavlići su u ratu izgubili 2 sina, Antu i Juru. Utjehu nalaze u mnogobrojnoj obitelji. Ponosni je ovo djed, 9 unučadi i 2 praunučadi. Baš sad je bilo ovoj curi rođendan. Pa su mi došli djeca i unučadi i praunučadi. Svi smo se sastali ovdje oko ovoga stola. Jako lijepo bilo i zadovoljan sam. I tako ode razgovor u nekom drugom smjeru. Zlatko je lovac. Doprinosimo isto i samom očuvanju te prirode i same te divljači, tako da je i tu jedno veliko druženje i mislim da je dosta dobro i dosta je zdravo društvo. Da se on sam ne hvali, mogu potvrditi da oni i okupljaju ljude i pomažu na razne načine. Osim lovaca, svoje mjesto u Drežnigradu imaju i vatrogasci. Upravo im se gradi novi dom. Ima tako ovo mjesto baš sve što treba. Čak i malu školu i pravu školu. Jest do duše da su svih 9 iz 3 razreda u istoj učionici, ali u kojem još razredu na svijetu vlada ovakva koncentracija. Pa bilo je komplicirano na početku, ali kad se to sve nauči jedno s drugim kombinirati, postane sve lakše i lakše. Imam ja dobru sreću što su oni meni dobri i zabavni, pa je svaki dan nepredvidljiv i kreativno je, zanimljivo je. Nikad nema one meni stanke, sad je meni dosadno recimo po kojih nekoliko minuta dok oni nešto pišu, imam ja posla, odnosno se prebacim na druge i vrlo je dinamično i to se meni osobno sviđa, takav posao. Ja sam 1. razred i zabavno mi je u školi. Najbolji sat mi je likovni. Svi su ovdje međusobno prijatelji, pa i više od toga.
Evo u razredu i dvojice braće Pavlića. Djed će biti ponosan kad ih vidi kako dobro uče, a ponosan je i na to u koju školu idu njegovi unuci. Područna škola braća Pavlića. Što su ti oni u rodu? Stričevi. Vratili se mi tako ponovno na rat, ali sada bez tuge, samo s ponosom. Gdje još i jedna škola nosi naziv lokalnih heroja iz Domovinskog rata. I to je Drežni grad. Tvrdoglavi su ovdje i ne daju se istjerati sa svoga. Štoviše, sagradili su mjesto u kojem će mnogi na putu prema 10 kilometara udaljenoj Bosni rado zastati. Od turizma se ovdje danas živi, tranzitnog i ono koji sa sobom donosi neposredna blizina Plitvičkih jezera. Nacionalni park udaljen je samo 8 kilometara. A veže ih rijeka Korana. Iznad kanjona evo nas opet na utvrdi. Drežnička prošlost sada je budućnost. Kula, inače spomenik kulture prve kategorije, upravo se obnavlja. Obnavljam ovaj put ne zato da se borimo protiv nekoga, nego da turisti dođu, da to bude dodatni sadržaj za razgled. Do Kule vodi šetnica i to iz 2 kilometra udaljena autokampa Korana u Čatrnji. Cijelim putem prati vas Korana kroz kanjon. Imam još neke stvari, ali to neću otkriti sad za javnost. Uskoro ćete znati, onda ćete doći snimiti. Imamo još tako atrakcija koje će biti zgodne za turiste. U međuvremenu turistima se nudi obilazak Baraćevih špilja. Prve su to špilje u Hrvatskoj namijenjene turistima i razgledaju se još od davne 1892. godine. Za obilazak sve to posjetiteljima nudi vlasnik ove kuće. Iznajmljivanjem apartmana bavi se već 7. godinu. Nudimo domaće proizvode, znači domaću šljivovicu ličku, med, propolis, bavimo se pčelarstvom, tako da je. Ima tu mjesta i za poljoprivredu. Mnogo je obradivih površina, treba samo ljudi. No za razliku od nekih drugih tako malih sredina, u Drežnom gradu je dosta mladih obitelji. Pod ovim su krovom 3 naraštaja špehara. Krenemo od najmlađe, Nikoline. Sanka. S kijom. A po ljeti rolaš? Majka Đurđica ljeti radi u nacionalnom parku. Zimi nema posla, ali ima 2 djece. Voli život u Drežni gradu. Tu nam je doktor, tu nam je škola, sve tu. Imamo auto i onda nije s autom ništa daleko. Cijelo ljeto radim na Plitvicama, vozim plitvički vlak. Zimi sa zimskom službom se zanimamo. U biti dobro je, vrijeme ide. A najstarijim špeharima preostaje još samo briga oko unučadi i malo oko kuće. Držimo malo koka i pure i piliće ranimo i posla ima uvijek. Nedjeljom u crkvu, nije tako dosadno, lijepo je. Prolazi tako život i u Drežni gradu. Mjesto nekoć na razmeđu svjetova, danas je samo na razmeđu putova. Možda vas jedan od njih dovede baš u Drežni grad.